Oduvijek sam željela biti junakinja. Peti! Budite spremni, moja hrabra posade! Junaci su snažni, veliki ljudi, Peti. Ne mali mišići poput tebe. Moj najdraži heroj od svih je Jazon, jer je vratio zlatno runo. Moramo pokazati Zeusu svoju zahvalnost. Zeus, gospodaru Olimpa. Zakon je, mislim da je najljepši ikad napravljen. Zasluženo, zar ne? Zasluženo! Dobro, daću vam 7 dana da napravite moj kip. Jednako lijep kao ovaj mog brata. Odbrojavanje je počelo. Hajmo, curice, svi računaju na nas. Idemo u avanturu! Idemo, posado! Dobro si, Sam. To je gubljenje vremena, Peti. Ostavi se toga. Ali sudbina Jolka je u našim rukama. Moramo nastaviti. Biće u redu. Putujemo s najvećim grčkim herojem. Napad! Pitam se kako je to ploviti po lošem vremenu. Imaš morsku bolest? Još nemam more u nogama. Da, Zeusov munje! Još munja! To si htio, zar ne? Sići s ovog broda, nije bilo važno gdje. Pokazat ću ja svima vama. Ove godine Vrijeme je da ovim kick-offima pokažemo od čega smo napravljeni. Spremni? Spremni smo! mala junakinja Naprijed! kreće u veliku pustolovinu. Ne diraju! Mi smo obitelj i sve možemo prevladati. Drevna mišologija. Uskoro.